Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Nakon druge doze cjepiva, znatan je porast razine antitijela, pokazalo istraživanje klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević. Onima koji su preboljeli COVID-19, dovoljna je jedna doza. No kakva je situacija s cjepivom i cijepljenjem? S obzirom na više različitih sojeva, dolazi li nam treći val epidemije i trebamo li ga se bojati? O svemu tome ćemo u večerašnjoj emisiji u kojoj su naši gosti primarius Marija Bubaš, pomoćnica ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dobar večer. Dobar večer. Docentica Oktavija Đaković-Rode, pročelnica odjela za virusologiju klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević. Dobar večer. Dobar večer. U Rijeci je profesor dr. Zlatko Trobonjača sa Sveučilišta u Rijeci. Dobar večer. Dobar večer, lijepi pozdrav iz Rijeke. U Splitu profesor Ivo Ivić, predstavnik klinike za infektologiju KBC-a Split. Dobar večer. Dobar večer. I u Puli docentica Irena Hrstić, ravnateljica opće bolnice Pula. Dobar večer i vama. Dobar večer. A uvodni prilog pripremio je Borko Brunović. Na dan žena, dobra vijest za žene. Istraživanje klinike dr. Fran Mihaljević pokazalo je da nakon cijepljenja one razvijaju više antitijela od muškaraca. Drugim riječima, cjepivo ih bolje štiti. Žene i nakon prve i nakon druge doze nešto bolje odgovorile na cjepivo, s tim da nakon druge doze ta vrijednost statistički značajna. A drugu dozu, ako je vjerovati rezultatima istraživanja, oni koji su preboljeli COVID-19 neće ni trebati. Najvažnije je da oni koji su preboljeli, dakle već nakon prve doze, dosegli su maksimalni plafon titra i vjerojatno neće trebati drugu dozu. S obzirom na nedostatak cjepiva u Hrvatskoj, a i u Europi, ova će vijest olakšati borbu protiv pandemije i ubrzati cijepljenje. U Hrvatskoj je do ovog vikenda cjepivo primilo gotovo 200.000 osoba. S jednom dozom cijepljeno 136.905 osoba, a za 62.593 osobe je cijepljenje završeno jer su primili obje doze cjepiva. Protekli smo vikend zabilježili porast broja oboljelih od 16,3% u odnosu na tjedan prije. Na šestom smo mjestu po incidenciji u Europskoj uniji. Trenutna 14-dnevna stopa incidencije na 100.000 stanovnika u Hrvatskoj je 161,2. Najnižu ima županija Istarska 29,2, a najvišu županija Dubrovačko-neretvanska 519,7. A u najpogođenijoj županiji danas je počelo organizirano cijepljenje. U Dubrovačkoj sportskoj dvorani dozu je dobilo 500-tinjak starijih osoba. Kako je prošlo? Normalno, ništa posebno, kao i svaka injekcija. Ja se nisam nikad cijepila ni za gripu, ni za ništa, ali sad sam se odlučila cijepiti. Eto. Nadam se da ćemo nekako oklijati svi zajedno. Punktovi za masovno cijepljenje pokazna su vježba prije dolaska veće količine cjepiva, poručuje resorni ministar. Cijepljenje kao aktivnost je svakako dobrodošla, ohrabrujuća je, ali ne smije biti onaj element koji će uzrokovati prekomjerno opuštanje naših građana. Dakle, cjepivo ima svoju neizostavnu i važnu ulogu, ali nas neće osloboditi od svih elemenata širenja virusa. Uz nedostatak cjepiva situaciju otežavaju i mutirani sojevi virusa. U Hrvatskoj ih je potvrđeno nekoliko. U velikoj mjeri ova cjepiva štite i protiv tih novih varijanti. Šta će biti sa ovim budućim novim varijantama, to u ovom trenutku nitko ne zna i kako će to implikacije imati na sezonstvo i na to da li ćemo se mi trebati svake godine cijepiti, u ovom trenutku ne znamo koliko traje imunitet. Borbi protiv virusa ne pomaže ni preveliko opuštanje. Nakon što su početkom tjedna otvorene terase, mnogi su lijepo vrijeme iskoristili za druženje, kavu i razgovor. Konačno sam to dočekao, nisam mogao noćima spavati. Jedva sam čekao s ekipom se skupiti i popiti koju čašicu, a ne samo kavicu. Drago nam je da rade kafići, da rade terase, da se može sjesti, uživati, malo je sad gužva. A ondje gdje gužva, kažu stručnjaci, virus se lako širi. Tako da su vjerojatno ljudi svim prilikama i manje koristili zaštitu poput distance, poput nošenja maski, poput izbjegavanja okupljanja. Bili smo svjedoci okupljanja koje su bila čak i javno vidljiva.
S obzirom na blag porast broja novozaraženih, ali nove sojeve, izvjesno je da potkraj tjedna neće biti novog ublažavanja mjera. Teško da se od 15. može očekivati nekakva daljnja popuštanja. Prije bi nam trebalo biti u fokusu da očuvamo sadašnje mjere kako ne bi bili u situaciji da se vraćamo nazad. Dok je u Hrvatskoj situacija trenutačno relativno dobra, mnoge europske zemlje bore se s trećim valom. U susjedstvu alarmantna situacija. Srbija je vikend provela pod ključem. Posle 12 časova do ponedjeljka u 6 časova radit će samo prodavnice hrane, lekova i goriva. Iako je među državama s najvećom procijepljenošću u svijetu, bolnice su u Srbiji pune, na rubu izdržljivosti. Ovo je očekivano. Ne pridržavajući se mera, sledi neka kazna. U Bosni i Hercegovini također se bore da zdravstveni sustav ostane na nogama. Kapaciteti su popunjeni, ljudstva fali, jer i oni koji su bili relativno podkapacitirani sad dodatno su izgubili ljudstvo zbog izolacija i zbog pozitivnih testova. I u Sloveniji problemi s novim sojevima virusa, ali s rastom incidencije. Ipak otvaraju se škole, ali i ugostiteljski objekti u regijama koje imaju manje oboljelih. Napokon smo otvoreni nakon toliko dugo vremena, no da bismo nastavili raditi, moramo doslovno poštovati sve mjere koje su propisane i nadam se da će to zaista biti dovoljno da možemo raditi. Otvaranje i na otoku. Prvi put od siječnja u Velikoj Britaniji rade škole i fakulteti. Nadamo se da je to prvi korak prema slobodi. Omogućilo nam ga je provođenje programa masovnog cijepljenja. No ostatak Europe daleko je od britanske procijepljenosti. Dok predsjednica Europske komisije najavljuje 300 milijuna doza do ljeta, zemlje gledaju prema Rusiji. Istodobno, visoka predstavnica Europske agencije za lijekove poziva članice da se suzdrže od hitne nabavke i upotrebe ruskog cijepiva Sputnik V. Sputnik V mogli bismo na tržištu imati tek u budućnosti, kada preporučimo sva dostupna saznanja o tom cjepivu. Moguće je i da vlada neke članice samo inicijativno izda hitno odobrenje o korištenju Sputnika V, no tada mora znati da je to poput ruskog ruleta. Čini se da je sve više zemalja spremno na ruski rulet. Dok najavljena cjepiva kasne, a treći val prijeti, sve su opcije na stolu. Na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno večeras vas, poštovani gledatelji, pitamo bojite li se trećeg vala epidemije. Neke od vaših komentara, kao i uvijek, pročitat ćemo pri kraju emisije. Docentice Đaković-Rode, vi ste sudjelovali u ovom istraživanju koje je danas predstavljeno na stožeru. Ovo su danas bili zapravo preliminarni rezultati. Istraživanje još uvijek traje. Kako dugo će trajati? Da, ovo je istraživanje zapravo na samome svom početku. Dakle, naša ideja bila, s obzirom da spoznaje koje imamo o COVID-u samome, o imunosnom odgovoru, su zapravo još uvijek relativno slabe. Dakle, nama treba vrijeme. Dakle, da bismo mogli definirati uopće značenje imunosnog odgovora, značenje količine protutijela, trebamo istraživanja. A ovo upravo jest bilo usmjereno tome da bismo čak i ovaj preliminarni prvi rezultat, dakle uoči druge doze cijepljenja smo eto motivirali naše zdravstvene djelatnike koji su se procijepili da daju uzorak krvi koji bismo mi testirali, da uopće vidimo i da dobijemo nekakvu osnovu od kuda krenuti, kako, koliko je uopće to cijepivo imunogenično. Dakle, radi se o Pfizerovom cijepivu koje se primjenjuje u zdravstvenih radnika i napravili smo testiranje s time da smo odabrali test koji upravo je usmjeren za komponente koje se nalaze u tom cjepivu, jer nekim drugim testom kada smo pokušali detektirati ta protutijela, ona nisu bila detektabilna. Znači, postoje razlike, znači, i u testovima. Tako je, postoje razlike u testovima. To znači i za građane koji odlaze na serološka testiranja. Tako je, i građani, dakle, moraju biti svjesni da nisu sva testiranja jednaka, nisu svi testovi jednaki. I dakle, u mom odjelu se bavimo serološkom dijagnostikom od prvog dana kada smo se suočili sa COVID-om. I od tada su se strašno puno toga se promijenilo. Pokušalo se raditi sa različitim testovima i zaista su vrlo varijabilni odgovori koje smo mi dobivali u tim testiranjima. Na ovo
ovo cjepivo zapravo i rezultati ovog testiranja su pokazali za mene pomalo iznenađujuće vrijednosti. Načelno su svi djelatnici imali vrlo dobar imunosni odgovor, da pače neki izuzetno visok. Dakle, izuzetno visoku količinu protutijela su razvili. Za sada, naravno, mi ne možemo znati što ta protutijela sama za sebe znače. Dakle, to je inače poznato da neke osobe su slabi reaktori. Načelno, uvijek to je zadovoljena Gaussova krivulja prosječnosti i najveći broj će odgovoriti sa jednim prosječnim imunosnim odgovorom, ali uvijek ćemo imati i one hiperreaktore. U ovom istraživanju sudjeluje još naravno niz suradnika koji prikupljamo podatke, ne samo ove što se tiče testiranja, nego i dodatne podatke o samoizolacijama, o preboljelim bolestima, o vremenu izloženosti, radu na određenim odjelima. Ti svi rezultati su na neki način, evo sad, preliminarno obrađeni. Ono što smo zapravo vidjeli, da tu neke razlike postoje, a ono što je najvažnije, što je zapravo rezultat, je to ova nekakva preliminarna možda preporuka da je ta količina razvijenih protutijela vrlo visoka, posebno u osoba koje su preboljele COVID. Mm-hmm. Dakle, to je tako, ali to je isto opet u skladu, to nije ništa novo što ljudi već ne znaju, jer to su u biti preporuke Britanaca koji već dugo govore da bi možda jedna doza cjepiva mogla biti dovoljna. Mi u to idemo ili se o tome još razmišlja? Da oni koji su preboljeli će primiti samo jednu dozu? Ovo je samo preliminarni zapravo rezultat, ali mi smo daleko još od nekakve odluke o preporuci da zaista je jedno cjepivo dovoljno. To je ono jedino što nas može donekle, opet, ali samo administrativno učiniti sigurnijima. Ali da li to jest tako? Ono što jedino je objektivno, da mi zapravo o reinfekcijama slabo znamo. Znači, to bi bilo rezultat da možda zaista oni koji su preboljeli će teže dobiti ponovnu infekciju. Znači, preboljenje bolesti nekako ima, uvjetno rečeno, sličan imunosni odgovor kao što ga očekujemo nakon cijepljenja. Idemo do Rijeke. Profesore Trobonjača, jesu li vas iznenadili rezultati ovog preliminarnog istraživanja? Ne, nisu me iznenadili ovi rezultati. To je nešto što smo mi mogli očekivati, ali svakako trebalo je ovim to i dokazati. I naravno, najvrjedniji rezultat ovoga istraživanja jeste činjenica da ljudi koji su preboljeli COVID sa jednom dozom cjepiva dosežu vrlo visoke koncentracije protutijela, zaštitne koncentracije protutijela, pa im onda ta druga doza nije ni potrebna. Dakle, ako znate kako naš imunosni sustav funkcionira, izlaganjem imunosnog sustava nekom antigenu dolazi do njegove aktivacije, stvaraju se one efektorske stanice. Međutim, stvaraju se i one memorijske stanice, memorijski klonovi naših limfocita, koji u ponovnom kontaktu sa istim antigenom puno žešće odreagiraju, stvarajući puno veće titrove protutijela i puno više takvih efektorskih nekakvih mehanizama. Pa to se upravo dogodilo kod ovih ljudi koji su preboljeli bolest. Oni su kao da su primili zapravo prvu dozu cjepiva, odreagirali u primarnoj reakciji, a onda im je zapravo prva doza cjepiva došla nešto kao sekundarna reakcija, gdje su onda stvorili potaknuli te memorijske stanice i stvorili puno veće titrove, zaštitne titrove protutijela. Što će to značiti u budućnosti kod cijepljenja? Pa ne treba ni govoriti ako je tome tako. Dakle, ako se prihvati takva jedna shema cijepljenja za one ljude koji su preboljeli COVID, vidimo da će to biti goleme uštede. Znači, ne samo da ćemo štediti na cjepivo, nego nećemo morati ni pozivati te ljude na cijepljenje, nećemo ih izlagati možda nekakvom riziku i tako dalje. Dakle, sigurno da će biti nešto važno u budućnosti što se tiče cijepljenja. Primarius Bubaš, jeste li zadovoljni kako teče cijepljenje u Hrvatskoj? Pa, obzirom da trošimo otprilike 80% cijepiva koje imamo, i s obzirom na količine koje nam dolaze, onda čovjek ne može biti nezadovoljan. Jel? Dakako da bismo svi bili zadovoljni kada bismo raspolagali većim količinama i mogli govoriti o većem postotku ukupno procijepljene populacije, da smo sa tim postotkom nešto iznad 2% i to značajnije iznad 2%, a ne ovako kako sada imamo. Ali gledajte, sad za do kraja ožujka, ukupno za veljaču i ožujak bi trebalo doći tih famoznih 700 000 doza i nadamo se onda ozbiljnim količinama u
budućnosti. Kakav je interes građana? Prijavljuju li se na onu internet stranicu? Pa prijavljuju se i ljudi su zapravo zainteresirani. Mislim da su shvatili upravo ovo o čemu je kolegica Rode govorila, da zapravo cjepivo, odnosno o čemu svi govorimo sve ove mjesece, da cjepivo zaista pruža zaštitu i da osim toga omogućuje i mobilnost. Kada ćemo da cijepiti 50% stanovništva otprilike? Neki plan ako će biti? Teško mi je to reći, zato što... Govorilo se o 1. lipnja. Svi, pa, ciljali smo tako da imamo zaista dobru procijepljenost i prije 1. lipnja, ali evo, znate, teško je to predviđati zato što proizvođači cjepiva ne daju tako dugoročne prognoze sa isporukom količina, pa onda zapravo vi najviše možete znati otprilike 2 tjedna, 14 dana unaprijed. Teško da će neko više od toga govoriti i obvezati se na neku određenu isporuku. A čak i onda kada najave određenu količinu koja će biti isporučena, često se zna do sada i događalo se da smanje. Tako da... Mm-hmm. Idemo do Pule. Tamo je docentica Hrstić, ravnateljica opće bolnice Pula. Danas se pojavila informacija da je u Istri do sad cijepljeno 12.000 osoba. Jeste li s time zadovoljni? Znamo da se Istra priprema za turističku sezonu. Pa teško je govoriti o nekakvoj apsolutnoj zadovoljnosti ako računamo da nam treba vrlo visoki postotak populacije biti procijepljen. Znači ako nam je nekakav target 70-80%, onda ne možemo reći da smo zadovoljni. Ali sigurno nekakav početak koji vodi ka nekom kraju i kolika količina cjepiva bude dostupna, ja sam sigurna da će biti odmah utrošena i pravovremeno da će biti populacija procijepljena. Mm-hmm. Nije dovoljno za ući u nekakvu relativno sigurnu turističku sezonu, ali činjenica da se radi i ide ka nekom zadovoljavajućem postotku. Ali uspijate držati situaciju pod kontrolom? Mali je broj, jednoznamenkasti je broj novo oboljelih iz dana u dan. Pa da, točno. To nije samo posljedica postotka procijepljenosti, nego je posljedica i pridržavanja svih mjera, pravovremenih reakcija na bilo kakvu novu ili nepoznatu ili nedovoljno atraktivnu situaciju. Tako da mislim da kroz neku disciplinu koja već godinu dana traje, jest da je ta disciplina možda djelomično i zamorna, ali činjenica da svi znamo kakav je ulog u održanju zdravlja, pa nekako i uspijemo pridržavati tu disciplinu na zadovoljavajućoj mjeri. Mm-hmm. Da čujemo kako je u Dalmaciji, tamo je profesor Ivić, predstavnik klinike za infektologiju KBC-a Split. Pridržavali se Splićani mjera ili ono posljednje žarište bilo u Hajduku? Da, Hajduk je primjer zapravo kako se unutar zatvorene kolektiva vrlo lako prenese virus. To je jednostavno tako. Dakle, i bez obzira na soj koji se pojavio, ne vidim tu neke posebnosti. To su ljudi. Čim se jedan pojavi pozitivan, bolest će se u uskom krugu ljudi koji borave u autobusu, u zajedničkom prostoru, vrlo brzo proširiti. A situacija u Splitsko-dalmatinskoj županiji je zapravo već nekoliko tjedana identična. Nešto raste broj novo oboljelih na razini županije, međutim broj hospitaliziranih se održava na istoj razini. Dakle, cijepljenje imamo, međutim vidjeli ste da niti u Srbiji, koja je zapravo najveći postotak procijepljenosti za sada postigla, tih 10% otprilike koje oni imaju je beznačajan. Ako se nećemo pridržavati ovih protuepidemijskih mjera koje su dosadne, ali ipak efikasne. Uh-huh. Što prognozirate u budućnosti? Evo, otvorile su se terase ugostiteljskih objekata. Ljudi su izašli van, na obali se svi pripremaju za sezonu. Ma nitko pametan se ne usuđuje davati dugoročne prognoze. Ja vam mogu kazati da sam ja svjedokom bio boravka ljudi na otvorenom i druženja vani i u vrijeme kad ove mjere su bile puno strože ili preporučene, pa su se ljudi nalazili kad bi se prošetali preko Splitske rive, to ste vidjeli. Vidjeli ste to i na televiziji. Mm-hmm. Ja sam duboko uvjeren da zapravo ponašanje ljudi, ne samo onom vidljivom, nego onom nevidljivom dijelu, kod kuće, u obitelji, u druženju sa prijateljima, na rođendanima, različitim proslavama, da je to ono što nama vrlo, vrlo, vrlo utječe na broj novo oboljelih, pa onda na kraju i u konačnici broj onih koji će završiti u bolnici. Dakle, ne samo ovaj vidljivi dio. Bolest
COVID se širi kontaktom među ljudima. Dakle, ne postoji neki čarobni drugi način. Bez obzira o kojim se soju virusa radi, je li on lakše prenosiv ili teže prenosiv, ali je potreban kontakt, potrebno je da ljudi budu blizu jedan drugoga, kad se počnu grupirati, lako se širi, a ako su još u zatvorenom prostoru, pogotovo. I to je ono što treba izbjeći. Profesor Trboneća, Primorsko-goranska županija, dakle, iz koje se vi javljate, trenutačno ima najveći broj novooboljelih. Je li to isti razlog kao i u Splitu? Otvorilo se sve, znam da mnogi Zagrepčani vole vikendom otići na more, najbliže nam je nekako Opatija. I kakva bi onda mogla biti sezona? Znamo, prošlo ljeto, bilo je dobro, imali smo turističku sezonu. Na što treba paziti onda, evo već sada? Pa čujte, virus će se prenositi čim vi dozvolite da se ljudi grupiraju, kako je doktor rekao već. Dakle, otvorili smo školski sustav, evo sad smo dozvolili da se ljudi druže, doduše na terasama. Znamo da se ipak virus puno slabije širi na nekim otvorenim prostorima nego u zatvorenim prostorima. Pitanje je u kojoj mjeri mi poštujemo ove protuepidemijske mjere. Dakle, druže li se ljudi po nekakvim konobama, kafićima, restoranima, ne znam, nekakvim klubovima zatvorenim ili pitaj Boga. Dakle, očigledno da baš se i ne poštuju mjere onako kako bi to trebalo, pa se zbog toga i događa ovo što sada vidimo u Primorsko-goranskoj županiji kao posljedica nekakvih proteklih događaja ovdje u našem kraju, naročito karnevala i tako dalje, gdje su se očigledno ljudi možda previše družili, nisu pazili na protuepidemijske mjere, što sada imamo za posljedicu. Nama je želja, dakle, cijeli naš, a nećemo reći samo obala, nego cijela i naša država, živi od turizma, ne živi samo od turizma, ali je turizam izuzetno važna grana privrede i jako nam je važno da u ljeto uđemo sa što boljim podacima. Sjećamo se lani da na početku lipnja smo imali izuzetno dobre epidemijske podatke, koliko se sjećam, tu na početku lipnja je bili smo praktički na nuli, dakle nismo uopće imali novo zaraženih. Sada na proljeće ulazimo sa relativno velikim brojem i ako ja se nadam da ćemo mi to do početka ljeta nekako suzbiti, a pogotovo ako cijepljenje bude išlo nekakvom boljom dinamikom nego što do sada ide. I ako se budemo pridržavali više mjera nego što smo do sada, bez obzira na školski sustav koji je potpuno u pogonu ili možda neke druge mjere koje su ukinute, ipak se nadam da ćemo doći do ljeta sa nekakvim dobrim rezultatima. Primarius Bubaš, jeste li zadovoljni s epidemiološkom situacijom trenutačnom? Vidimo u okolnim državama ima i zatvaranja preko vikenda. Sada je bilo u Srbiji, za ovaj vikend najavljuju u Sarajevu. Vidimo da u nekim sjevernijim državama je sve veći broj oboljelih. Ili mi držimo situaciju pod kontrolom? Pa za sada je situacija relativno pod kontrolom, ali nije ta kontrola trajna niti je zabetonirana, zato što lijepo smo čuli u vašem prilogu iz raznih zemalja našeg okruženja. Ljudi su željni druženja, ali to druženje nosi svoje posljedice. Odlično su rekli i profesor Trboneća i profesor Ivić zapravo. Činjenica je da ne moraju mjere popustiti, a ljudi se na privatnim obiteljskim okupljanjima dolaze u vrlo bliski kontakt, u zatvorenom su prostoru i neminovno je širenje zaraze. I možete imati jednog asimptomatskog koji može zaraziti svih njih 15. A recimo okupljanja su moguća do 25 ili 10. Tih 10 će neki vjerovatno i zanemariti neke blage simptome i neće poduzimati ništa sve dok se još netko u obitelji ne razboli. Takvi će dolaziti na posao zanemarujući simptome i tamo će se prenijeti zaraza. I tako malo po malo zapravo može se pratiti porast stope zaraženih. I jednako tako, eto, to se očito dešava i u zemljama okruženja. Plus kad uključite u tu jednadžbu i nove varijante za koje se kaže da se neke lakše prenose sa čovjeka na čovjeka, rezultat je jasan. Prošlo ljeto dobro smo izgurali. Mislili smo da će toplo vrijeme, vrućina i sunce ubiti virus. Međutim, kako smo prošli ovih godinu dana i na nekim drugim kontinentima je bilo toplo, vruće, sparno, bilo je ljeto, ali to se nije pokazalo da je tako. Dakle, te sve države i kontinenti imali su i tijekom vrućina i ljeta probleme sa virusom. Da, a neki kontinenti imaju svoju varijantu. Da. Da. Koliko sad imamo sojeva u Hrvatskoj trenutačno? 4?
poznata. Britanski, češki, njujorški, južnoafrički. Imamo, da, ali najzastupljeniji je taj britanski zapravo. Mm-hmm. Ta britanska varijanta je najzastupljenija. I najopasnija kod prenošenja? Ne bih rekla da je najopasnija, ne. Mislim, sve je to podjednako. Nema tu neke... Nema straha od sojeva novih? Pa čujte, te sad nema straha. Mislim, strah treba postojati od samog zaražavanja, zato što nema pravila vezano uz ishod. I kao što je kolegica spomenula lijepo Gaussovu krivulju, tako ćete takvu razdiobu imati u svim dobima i vi ćete imati recimo jednu mlađu osobu bez ikakvih komorbiditeta sa letalnim ishodom, a imat ćete tako jednako i osobu koja ima 87 godina sa raznim komorbiditetima i gotovo pa će proći asimptomatski. Uh-huh. A zbog recimo visoke životne dobi i zbog tih komorbiditeta će možda i nekakve temperature biti hospitalizirana i izaći će iz bolnice za 14 dana bez, kao da je, ne znam, imala neku blažu virozu, bilo koju drugu. Tako da zapravo treba se čuvati, znate, jer nema garancije i treba se cijepiti sa bilo kojim cjepivom koje... Eto, ja volim reći dođe, vam da. Dođe pod ruku, odnosno dok, na koje budete cijepljeni pozvani. Docentica Đaković-Rode, ovakva istraživanja koja vi sada provodite na Klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević, provodili se u drugim državama, u drugim klinikama, imate li informaciju? Informaciju nemam, ali vrlo vjerojatno da. Dakle, vi trebate imati ideju i ono što trebate, trebate prikupljati uzorke. Jer kada vrijeme prođe, onda više ne možete vratiti situacije u kojima ćete uzeti uzorak. Zato je naše istraživanje planirano, dakle, da se sada smo u fazi prikupljanja uzoraka nakon mjesec dana, nakon kompletne vakcinacije sa dvije doze, dalje planiramo nakon 3 mjeseca, 6 mjeseci i godinu dana. Naravno da se ovim putem apsolutno moram zahvaliti svima nama, djelatnicima koji smo voljni zapravo i dati uzorak za istraživanje. Jest to jedan podatak koji onda ajde na individualnoj razini nam nešto govori, ali samo nešto, jer mi još uvijek kažem, konačni zapravo nekakav rezultat ili vrijednost koja bi bila značajna ili beznačajna zapravo nemamo. Uh-huh. Što očekujete u nastavku istraživanja? Možda neka nova otkrića, iznenađenja? Dakle, ono što će se pokazati vrijeme, to je ono što mi želimo vidjeti, tu dinamiku. Znači, kako to jest stvaranje, nestanak prototijela je jedan dinamički proces. Znači, to je ono što mi sada želimo vidjeti, koliko dugo će ta prototijela uopće biti detektabilna, hoće li ona zapravo zadržati tu svoju razinu, ali onda još dodatnim testovima, tim posebnim testovima neutralizacije, treba će se vidjeti njihova učinkovitost. Mm-hmm. Dakle, to je ključ cijele priče, jer mi govorimo o 95% učinkovitosti cjepiva, ali to nitko ne može predvidjeti, jer mi nemamo vrijeme. Temeljem čega bismo mi zapravo vidjeli da li te osobe zaista jesu zaštićene, da li te reinfekcije će biti suprimirane sa imunosnim odgovorom. Vrlo vjerojatno da, jer mi o tome globalno ne govorimo. Znači, nemamo veliki broj reinfekcija, što bi se moglo kod respiratornih virusnih infekcija očekivati. Znači, koronavirus nije nekakav spektakularni virus sa kojim se mi ranije nismo susretali, on ima svoje vrlo teške posljedice, on je vrlo težak u svojoj patogenezi. Ali u nastanku same bolesti, na samom početku, on je kao i nekakvi, recimo, drugi respiratorni patogeni. Ali je problem COVID-a definitivno specifičnost, težina, progresija same bolesti. Kod pojedinaca, ne kod svih. Profesore Trobonjača, rekao sam, imamo 4 poznate mutacije virusa u Hrvatskoj. Kada ćemo znati štite li i koliko postojeća cjepiva od tih mutiranih sojeva koronavirusa? Pa postojeća cjepiva znamo da štite protiv ovih mutiranih, protiv nekih bolje štite, protiv nekih slabije. Eventualno novih koje će se pojaviti. Protiv britanskog soja, kako znamo, vidjeli smo po nekakvim objavljenim rezultatima da cjepiva štite protiv britanskog soja praktički gotovo kao i protiv onoga, doduše nije to više izvorni onaj wuhanski soj, budući da je wuhanski onaj izvorni soj praktički više ne postoji na kugli zemaljskoj, budući da ga je prerasta ona jedna mutanta, ona D614G mutanta koja se pojavila, čini mi se, negdje u svibnju prošle godine. Dakle, u odnosu na tu mutantu, u principu sva protiv britanskog soja cjepiva štite, protiv ovih drugih nekih sojeva koji imaju jednu dodatnu mutantu na
onom 484. mjestu na proteinu, S proteinu. Dakle, ta očigledno mutacija više prostorno mijenja izgled tog proteina, pa onda protutijela koja su prethodno stvorena cjepivom ili preboljenjem bolesti, prethodne bolesti zapravo manje štite. Dakle, samo dio tih protutijela, negdje 3-6 puta manje protutijela se onda veže na takav mutirani S protein. Međutim, i dalje postoje titrovi protutijela koji štite, ako ne štite u potpunosti, dakle, ako nemamo onu sterilizirajuću imunost koja nas brani od nastupa bolesti, ako ništa drugo, imamo takvu imunost koja nas brani od teških oblika bolesti, što je izuzetno važno. Dakle, nije svejedno hoćete li vi preboliti nekakvu, ajmo reći, čak možda i asimptomatsku infekciju ili nekakvu manju gripicu ili prehladu, ili imati nekakvo teško zatajenje pluća ili nekakvih drugih organa. Naravno da je to ogromna razlika. I u principu dio protutijela ili dio imunosti, te limfocitne imunosti koju imamo, nas štiti od takvih najtežih oblika bolesti. I zato je dobro da se cijepimo i zato onda možemo očekivati da će nas to cjepivo štititi i protiv ovakvih mutanti, kako protiv britanskog soja, a tako i protiv ovih drugih mutanti koji imaju ovu jednu, ajmo reći, lošiju mutaciju. Docentice Hrstić, vratimo se malo na sezonu. Dakle, cijelo ovo vrijeme Istra je nekako bila na zelenim listama, držala se situacija pod kontrolom. Njemački institut za zdravstvo skinuo je Istru s liste rizičnih područja. Sukladno tome, Njemačko ministarstvo vanjskih poslova je ukinulo negativno upozorenje za putovanja u Istru. Dakle, Istra je, čini se, trenutačno najpoželjnija destinacija. Može li se to držati onda pod kontrolom sljedećih mjeseci? Pa, mislim da smo kroz prošlu godinu pokazali da se može, a ono što bi nama trebao biti definitivni cilj je da to i moramo napraviti. Ono što smo kroz zadnju godinu nekako pokušavali, što sam malo prije rekla, da na svaku novu situaciju pokušamo što ranije odreagirati i što točnije, odnosno najbolje što znamo u tom trenutku, i do sada je to bilo prilično učinkovito, pa se ja nadam da će to biti u budućnosti. Važno je stvarno kontinuirano pratiti ovo što su vaši gosti u nekoliko navrata rekli. Dakle, ovaj virus, živimo s njim, učimo s njim, i u principu ono što je njegova najveća konstanta je da nas svako malo nešto novo iznenadi, a važno je da sva ta iznenađenja dobro odreagiramo i pravovremeno odreagiramo. Uh-huh. Ako tako se budemo ponašali, ja vjerujem da ćemo situaciju držati pod kontrolom kao i do sada. Profesore Ivić, možemo li epidemiju potpuno pobijediti ako bude sve u redu sa isporukom cjepiva, ako se dovoljno ljudi cijepi, pa recimo do jeseni, kao što neki prognoziraju? Pa uz uvjet da se ne pojavi nekakav sasvim novi tip virusa koji bi bio potpuno različit, mislim da da. Mm-hmm. Ali taj cilj treba uz dosta napora postići. U tome je najveća zapreka zapravo sposobnost farmaceutske industrije da proizvede. To svi vidimo. Svi su u problemu upravo radi toga. Mm-hmm. Sojevi, koliko se to sve može mijenjati još? Mutacije virusa, da, su vrlo velike, mm-hmm, i nepredvidive. Dakle, to što će se dogoditi ako vi dobijete virus, hoće li virus u vama mutirati, to je nepredvidivo. Dakle, hoće li ta mutanta biti patogenija, hoće li ona biti, ono što se govori, lakše se širi. To je zapravo relativno, ja bih rekla, čak bitno za bolesnika koji oboli od te vrste, odnosno od tog virusa kao takvog, jer opet neke osnovne karakteristike ovog SARS-CoV-2 jesu upravo te vrlo teške i progresivne bolesti donjih respiratornih puteva, što inače nije uobičajeno, mm-hmm, za ove, nazovimo ih, obične viruse. Dakle, ali to zaista je nemoguće vidjeti, odnosno predvidjeti karakteristike nekih budućih tipova. Primarius Bubaš, jesmo li na početku trećeg vala, ili je to, kao što se danas na presici stožera, mislim da je gospodin Capak rekao, da je to rep drugog vala, ovo što sada imamo u Hrvatskoj? Pa ja bih to pitanje skoro se usudila ostaviti bez odgovora nekog konkretnog, s obzirom da kad malo čitate što drugi kažu, svi spominju taj famozni treći val, ali čini mi se da danas pričamo o trećem valu već bar 16. put. Mm-hmm. Mislim da pričamo o trećem valu od rujna 2020. i stalno ga iščekujemo, kao da čekamo Godoa.
ono čega, što zapravo treba pratiti i čega se treba pametno bojati. To je zapravo zasićenje zdravstvenog sustava. Zdravstveni sustav je do sada pokazao iznimnu fleksibilnost. Često puta biti iznimno fleksibilan i operativan znači izaći iz zone komfora. Zona komfora je često puta zapravo svakodnevica. Ono na što smo naučili kad dođemo na svoje radno mjesto, da ćemo vidjeti one ljude s kojima radimo, da ćemo vidjeti one pacijente koje smo jučer ostavili tamo, odnosno većinu njih koji nisu otpušteni kućama. Ako govorimo o bolnicama, bolnice su te koje zapravo pružaju ovaj bitni dio zdravstvene skrbi oboljelima, naročito onima teško bolesnima, jel, koji moraju biti hospitalizirani. I tu je sva ta moguća aparatura koja bi trebala biti na raspolaganju, mislim na respiratore, da bi se mogla pružiti i taj dio zapravo bitne zdravstvene skrbi onima kojima je to potrebno. E vidite, tu zapravo mi moramo kao zdravstveni radnici, svi mi, se odreći tog, pod navodnicima, komfora, te svoje nekakve sigurne svakodnevice, biti toliko fleksibilni, i to su kolege pokazali, tu jednu lijepu kolegijalnost i spremnost da mijenjaju svakodnevicu za neizvjesnost, išli su u drugu ustanovu raditi, tamo pružati skrb pacijentima kojima je to trebalo. Određeni dio vremena mijenjali su se, dakle, i ustanova koja je puštala kolege u drugu ustanovu i ova koja ih je prihvaćala su morale biti jako operativne i kooperabilne. To se je pokazalo da smo imali. Dakle, naš zdravstveni sustav je dobro odreagirao. Ono što ne želimo da nam se dogodi, to je da gledamo ovako krupnim očima u susjede, moleći susjede zapravo u drugim zemljama da nam uskoče u pomoć. To se nama nije dogodilo i nadam se da nam se niti neće. Što je sa gripom ove sezone? Pa ja zapravo, evo, možda bi kolegica mogla bolje reći, ali ove sezone gripa je nestala. Kako nije se to pojavila na plesnoj sceni. Pozivali smo ljude da se cijepe protiv gripe. Pa najprije mislim da su se ljudi dobro odazvali tome pozivu, to je pod broj jedan. Mm-hmm. Broj dva, ono što je pokazala, a mislim da je netko krivo shvatio što sam htjela reći, dakle, Australija je odradila svoju sezonu, mm-hmm, pa su i oni vidjeli zapravo da imaju možda nekakvih do 30% slučajeva kakve su inače naučili imati u sezonama kada se javlja gripa, i ovaj, očito da ove mjere koje djeluju na ovaj virus da sprječavaju širenje gripe. Da. Idemo pogledati na našoj stranici na Facebooku što kažu naši gledatelji. Boje li se trećeg vala koronavirusa? Biserka Ratković, da, bojim se trećeg vala, naročito zbog toga što nismo procijepljeni. Imam 73 godine i prijavila sam se na platformu u njezinoj probnoj fazi, ali me nitko ne zove na cijepljenje. Čula sam da su pozvani duplo mlađi od mene. Izgleda da je sve ostalo na istome, preko veze sada još i lakše. Pretpostavljam da zapravo to ovisi o tome kako će nam dolaziti količine cijepiva. Tako će se ljudi zvati. Bujar Letaj, ne bojim se zbog ove epidemije, život ne može stati. On mora biti što normalniji, s nekakvim ogradama, da ipak zaštitimo svoje zdravlje i zdravlje svojih bližnjih. Vesna Rupčić, ne bojim se, ali se bojim da će nam turistička sezona biti jako loša ako se uvede test na COVID za ulazak u Hrvatsku. Tko će nam tada doći, a naš narod je lošeg materijalnog stanja? Jakša Tomić, već se jesmo dobro navikli živjeti pod posebnim epidemiološkim uvjetima, tako da nas više ništa od novog vala pandemije ne može nespremno iznenaditi. Sunčica Gares, ako je to zadnji val, ne bojim se. Bojim se 5., 6. ili 9. vala. Dobro. Rudica Maraković, bojim se vala nezaposlenih, radno sposobnih, nezadovoljnih građana i vala obećanja od strane političara. Za COVID se ne brinem. Marija Les, ne bojim se, svakog gosta 3 dana dosta, pa tako i COVID-a. Cijepila sam se, ne ograničavam kretanje, ali se maksimalno čuvam i čekam da Hrvatska, Europska unija, svijet dostignu potrebno procijepljenje, pa da COVID svrstamo u grupu zla pod kontrolom. Dragica Grubiša, ne, odgovorno se ponašam, izbjegavam velika okupljanja. Lidija Novak, nadam se da neće biti novih većih pandemija, ipak bi cjepivo trebalo dati rezultate. Osim toga, dolaze i ljepša vremena i, sudeći po lanjskim iskustvima, bolest će jenjavati. Ipak možda je najvažnija stvar naša disciplina i pridržavanje svih pravila koja su nam nametnuta. Žarko Mula, sigurno da se bojim.
kad svakog dana osvane jedan novi mutirani virus, najprije južnoafrički, pa brazilski, britanski, njujorški, češki i ne znam koji bi bio sljedeći, malo nas izbunjuju svakodnevne informacije koliko su ta cjepiva dobra da nas zaštite od ovih mutiranih. Sve to pridonosi jednom strahu, nervozi i napetosti. Antonio Šimunić, cijepite se pa neće biti straha. Eto, to je poruka. Da vas pitam oko COVID putovnica. Sutrašnje novine također imaju na naslovnici da će se uvesti neke smart kartice u lipnju. Je li se razgovara o tome? Pa da, COVID putovnica je još uvijek tema razgovora zapravo na razini Europske unije i sigurno će se postići neki dogovor, ali možda je sada ovaj čas prerano govoriti kada bi se to moglo očekivati. Osim toga, vidite i sami da je još uvijek je dostupnije PCR testiranje nego što je postignuta procijepljenost. Mislim da će se prema lipnju podizati postotak procijepljenih, pa će onda se i lakše donijeti odluka o COVID putovnici. Ali ona će na neki način se ipak, očekujem, postupno uvoditi, možda za određene grupe ljudi kojima je možda najprije potrebna nekakva medicinska skrb, pa onda kasnije i na sve ostale. Uh-huh. Vidjet ćemo. Sad ste opet spomenuli susjedne zemlje i procijepljenost. Profesore Trobonjača, Srbija se hvali da evo, sve više ljudi se cijepi, a s druge strane imaju probleme. Ovaj vikend bili su zaključani. Pa, dakle, već smo i nešto rekli u vezi toga. Vidimo da se taj treći val ili epidemija može dogoditi. Dakle, još uvijek nemamo kolektivnu imunost, bez obzira na broj ljudi koji su preboljeli COVID i broj onih koji su cijepljeni. Dakle, nemamo kolektivnu imunost. Pojavili su se novi zarazni sojevi virusa koji se puno lakše prenose. Prema tome, sve to skupa omogućava dodatno širenje epidemije. Tako da ovo što se u Srbiji događa nije nikako čudo. I nama je jedna dobra opomena da se i kod nas isto tako može dogoditi ako se ne budemo pazili. Prema tome, i dalje protuepidemijske mjere, bez obzira i oni ljudi koji su cijepljeni, dakle i oni se moraju protuepidemijski štititi, budući da ono što mi kažemo cijepivo nas štiti 95%, to jeste 95% ljudi neće oboljeti ako bude izloženo virusu. Međutim, unutar tih 95% valja znati da postoji i onaj dio koji će se inficirati asimptomatski. Dakle, imat će virus, a neće to ni znati i taj virus će moći prenijeti. Prema tome, i oni koji su se cijepili i dalje bi se trebali štititi dogod epidemija kompletno ne zamre. Da. Imamo 2 minute do kraja. Idemo na završne riječi. Profesore Ivić, prvo idemo do vas u Split. Pa, nadamo se da ćemo dobiti dovoljne količine cjepiva, kao što već rečeno. To je zapravo nada da ćemo staviti epidemiju pod kontrolu. Sve dok to nije tako, moramo se pridržavati ovih mjera i, kao što je rečeno, ne samo oni koji nisu cijepljeni, nego i oni koji jesu cijepljeni, jer nasuprot sebe imaju veliku populaciju osjetljivih i ukoliko bi bili prenosioci asimptomatski, a sami se ne razboljevali, dovešće druge u opasnost. Mm-hmm. Dakle, i dalje protuepidemijske mjere, kakve su bile i do sada, dok se ne postigne procijepljenost. Docentice Hrstić. Pa ja nekako mislim da su najbolju poruku rekli vaši gledatelji koji su komentirali. Jako mi je drago bilo pročitati da se velika većina gledatelja, barem oni koji su komentirali, ne boje trećeg vala. Šta to znači? To znači da su oni ipak nekako živući sa koronavirusom zadnjih godinu dana shvatili da on postoji, da se protiv njega trebamo boriti kroz one naše HDD klasične, znači higijena, distanca i disciplina, a i cijepljenje treba što bude u većem broju, to će i ljudima biti lakše živjeti u onom normalnom životu. Uh-huh. Hoćemo li krenuti u nabavku ruskog cjepiva? Pa mislim, Evropa je sada zapravo izvršila pritisak. Pa ne da je izvršila pritisak, nego eto, rusko cjepivo je u tom takozvanom rolling postupku, pa vidjet ćemo u stvari. Mislim da će se, a i najbolje je da se zapravo tako provede taj postupak i da to cjepivo ima možda isti tretman kao i sva druga cjepiva, jer to ipak garantira i sigurnost i kvalitetu. Bez obzira što istraživanja pokazuju da je to cjepivo jako dobro. Ali eto, postoje procedure koje se trebaju poštivati, pa evo vidjet ćemo zapravo kako će to dalje izgledati. Hvala vam svima na sudjelovanju u večerašnjem otvorenom. Sa instituta, sa klinike Fran Mihaljević očekujemo
dobre vijesti i u nastavku vašeg istraživanja. Naše istraživanje ide dalje. Evo, to je jedan mali korak, doprinos recimo spoznajama koje će možda unaprijediti, možda promijeniti, usmjeriti neke postupke, racionalizirati neke postupke. Tako da evo, mi idemo dalje. Naravno, podatke ćemo evaluirati, usporediti i onda podijeliti i sa vama zapravo i doći do nekih spoznaja u konačnici. Želim vam puno uspjeha, hvala vam još jedan put na dolasku, hvala i vama, naravno, poštovani gledatelji, što ste bili uz još jedno Otvoreno. Gledajte nas sutra u isto vrijeme na istom programu. Ugodan nastavak večeri, doviđenja.